razgovor. Samo malo, ako može da pojačaju, Darko, jer se baš slabo čuješ. Eto, čuli su, pa sigura sam da će to biti vrlo brzo rešeno. Jedna stvar koju si zamerila, jedna od stvari koju si zamerila Filipu jeste što ti nikada nije rekao koliko si lepa, koliko si zgodna. Koliko ti je falilo tih nekih možda nežnosti, komplimenata, lepih reči s njegove strane? Pa da, rekla sam mu i to. Ja kažem sve što mislim. Neko sam ko možda ne priča u momentu ono što nekom drugom odgovara, ali pričam ono što mislim, što mi je na srcu i na duši, tako se izražavam. I ne znam, nekad me ove moje riječi odvedu onako u ponor, nekad to bude i dobro, zavisi kako, kad bitno je da pričam ono što osjećam. Da, zamjerila sam mu to, onda je on meni... Rekao sam joj u samom početku realitija da je najljepša, pa se razvela. Zamisli da sad opet govorim pa da stalno gluposti neke radi. Onda je... A nasmijao te je. A dobro, nasmijao me. Da, pa može on mene i nasmijati i rasplakati. Može on svašta nešto, on je to sebi dao za pravo. Ja sam mu to i dopustila, tako da... Mogu je i ubaciti u druga druženja ili vraćanja bivšima. Može sve, sve može, ali ništa više ne može, tako da mogao je sve do sinoć. Pa nema više, Darko, stvarno. Kažem ti, samo ću ti odgovoriti na ovo pitanje. A malo prije ti je rekla, neću više da govorim, hoću nekako. Toliko ko... Ona ti je lik, Darko, ja nju gotivim i to ona je legenda, ali ona ti je lik koja ti se samo za zadnje dve... Ona ti je ko ribica u akvariju. Ona ima pamćenje od 7 sekundi, lovi se na zadnje 2 riječi, automatski ono o čemu se... Ona ne zna, sad da ju pita šta je pričala prije bloka, ona pojma nema. Šta je rekla, di je rekla, ona izađe pred tebe... Dobro, možeš da me pustiš da završim, ti se savjetuješ, ja se ne savjetujem. Možda su riječi tvojih savjetnika ovdje bile već. Trebam da idem kod gospođe na veniš pranje mozga, da napadam druge ljude, da slušam nju, a da mi ona radi rešod. Treba da kažem porodici, prijateljima, au Fiderzen, samo nju da slušam. Idi, sjedi, molim te, pusti me da završim. Zašto ne mogu ja da budem normalna večera? Evo, trudim se, Darko, Boga mi da budem normalna pred tobom večeras, ali ne vredi. Pijaca je u pitanju, razumiješ? A kako neće biti pijaca? Ja ne znam, znaš šta ti... Da li sam se ja ubacila jednom ovom čovjeku? Ja kad bi znao da ti kao voditelj... Nijednom. Tu se radi o našim jačinama. Da ti kao voditelj i novinar, a vjerujem da znaš da sve ono što priča je kontradiktorno, paradoksalno i lažno. Ne želim da kvarim svoje dobro raspoloženje, tako da ću staviti prste na uši i ne slušati ove gluposti. Toko šilom u guzicu. Ali da ne bi ja davao reakcije, kao što sam dao sinoć pa onda ona može, da ja ne bi da... Evo sad, neka laže, neka kaže... Evo, pa pusti me da lažem, idi sjedi, uživaj tamo. Hoću, Boga mi. Ajde, batali me više, pusti me da lažem, jebo. Valjda će se naći neko u ovoj zadruzi da joj jednom kaže... Da, Darko, pitao si me koliko mi je zasmetalo, zasmetalo mi je jako. Neko je uvijek ističe moje neke loše strane koje naravno ima onako u svojoj glavi. Ili neki drugi, nebitno, služi se ponekad, ne ponekad, više puta i tuđim mišljenjima, tako da zaista nisam došla ovdje da me interesuju mišljenja od ovdje pojedinaca, jer ja znam kako mene gledaju ovdje pojedini ljudi i koliko sam ja ovdje smetnja nekim, ali mene to ne dotiče i ne zanima me. Kome si smetnja? Tako da neću se baviti uopšte time, oni pričaju, oni kada laju o meni sa nekim drugim, pričaju o sebi. Jer ja ne lajem o njima. Ja sve što imam da im kažem, ja im kažem u lice. I ne bavim se više po čoškovima, tamo čuću, muću i ovo što oni rade. Tako da ne interesuje me. Stvarno, ogavno mi je sve ovo kad vidim ovako po kući koliko se sad nekako... Pa dobro, na primjer, ja kada sam pričao sa Filipom, pomenuo sam konkretno Sandru Rešić, ti si o njoj itekako lajala, pa i ona s druge strane isto pričala o tebi sa strane. Da, ali sve to što sam rekla, rekla sam i njoj u oči, tako da... Da li nakon što je saznala šta je pričaš iza leđa? Čist račun, duga ljubav, nema tu šta. Dobro, to će nam biti tek posebna tema. Da, sad čujemo tebe da su se sinoć dešavale neke stvari, tako da to je to. Ja sinoć zaista nisam pričala nijekom osim o Filipu i to u momentu kad se sve ono izdešavalo i završila tu priču. Išla po kući, slušala njega kako ronda, brunda, tu govori sve najgore. Zbog čega Filip car misli da si se, i da li je to zapravo tako, da si se ti toliko degradirala i ukaljala u zadruzi da ti posle zadruge 5 nema šanse da nađeš nekog normalnog muškarca koji će tebe da uzme za ozbiljno, da te shvati, da te želi uopšte? Upravo je i zbog te njegove rečenice došlo do kontra moje rečenice gdje sam rekla, izvini, ako neće, zašto ne bi neko? Zato što sam imala sa tobom takav odnos kakav sam imala. Zato što sam se razvela u realitiju, možeš misliti. Ja sam osoba koja u životu radi sve što poželi. Da li to ide na moju štetu, da li to meni dobro donosi ili loše, mene to ne zanima. Ja uvijek radim ono što želim i nikada nemam tutora iznad glave koji će da komanduje sa mnom šta ću da radim. Ako meni u tom trenutku se ljubi, ja ću se ljubiti. Ako mi u tom trenutku dođe da nekom kažem da ga volim, ja ću mu reći. Ako mi se svađa, ja ću se posvađati. Ja nisam neko ko kalkuliše. Ali možda bih trebala da uključujem... Evo ga opet. Da nije Anđelo igra. Jel nije Anđelo kalkulacija? Opa, muk u Londonu. Šta je? Pa nemojte mi vrijeđati inteligenciju, ljudi. Ti da si bio dovoljno inteligentan ne bi bio ovdje na ovom mjestu. Mene kada vrijeđa inteligenciju... Ti bi bio negdje u advokatskoj kancelariji i ti bi dijelio neke savjete pravne, a ne bi dozvoljavao da tebi udjeljuju pravne savjete. Koja se vratila drugi put Dejanu iz povrijeđenosti. A mogu šta hoću. Radila sam šta hoću, šta poželim. Ako sam željela da uđem u druženje sa Anđelom, ušla sam u druženje. Kad sam poželjela da izađem iz druženja, izašla sam iz druženja. Pa to je bila kalkulacija ili želja iskrena? Ma to su momenti kada ja nešto poželim da uradim. Da li zarad ovog, zarad onog, nebitno je, ali to su trenuci u kojima ja radim ono što želim da uradim. I to je to. Sad kome nije jasno, neka se objašnjava sa strane. Znači, želela si prisno druženje sa Anđelom. Šta? Znači, želela si prisno druženje sa Anđelom. Ja sam upravo sada odgovorila. Kada radim u momentima šta želim, da li da nekom pomognem, odmognem, da li da uvidim neke druge situacije, ja radim tada ono što želim da uradim. Znači, ako je moja želja bila da uđem u druženje i vidim neke druge reakcije od strane NN, gospodina, lica, ja sam to uradila. Tako da neka tumači kako hoće. Ja znam šta sam osjećala, prema kome sam osjećala, koga sam zavoljela iskreno, u koga sam se zaljubila, a kom je bio onako prolazna stanica. I mene to ne interesuje. Ja sa tim momkom nisam imala ni poljubac, ni neki intiman dodir, niti intiman odnos, niti bilo šta osim tog prisnog druženja. Ali možda je emocije, ukoliko je postojala, intimnija od... I pričanja o ulasku u vezu i bla, bla, bla. I ne bi zaista više da dajem na značaju toj temi, jer to je za mene, kako da ti kažem, samo jedna onako... faza životna koja nije smjela da mi se dogodi, a dogodila mi se. Jedan dan, ja i ona raskinemo. Evo, ne želi me poslušat da bi shvatila šta je u mom mozgu. Darko, majke mi se trudim da s tobom pričam normalno. Po prvi put, zaista ne mogu jer imam alapaču lajavca iza sebe koji ne može da stane. Ali ti voliš ovog lajavca, saslušaj ga, pa ćeš možda shvatit šta ga muči. Jer ja tebi, ova žena koju voliš je tebe slušala. Ova žena, ja ju čujem da joj nije intiman dodir, let s tipom u krevet, zagledat ga i ljubit ga u vrat. Zna se šta su intiman dodiri. Dodiri, zna se šta su intiman dodiri. Šta je intiman dodir kad se radi ginekološki pregled iznutra? Sam viđao kad proburgija. Razumiješ, šta je intimnost? Jao, Bože. Šta je intimnost? Tiplovanje. Razumiješ? Čemu ovo? Jesam loša, jesam zlobna, jesam gadna, odvratna. Pusti me da budem još lošija, još zlobnija, još gadnija. Savjetuj se, mani se više mene, pusti me da imam izlaganje. Ja volim kad je ovakva, ne volim kad ide na stakla radi raskida. Sa ženom sa kojom si završio, mani me se. Jebote više. Izvinjavam se. Ona je samo pokazati da laži. Izvinite što psujem. Znaš kako kod nas laži prolaze. Evo kako MC Alex za laži prolazi. Evo vidiš. Za neke muljaže i laži. On kroz MC Alex matoru gleda mene, njega. Kako su prošle godine prolazile djevojke za jednu krivu rečenicu. Evo ti Stefan dokaz kako mu je djevojka za jednu krivu rečenicu prošla linč, Golgotu. Maja Marinković za jedno djelo, Golgotu. Ova gospođa prolazi, ona ko da je u Valdizeru. Njoj samo skije pale. Ona ko da je na ljetovanju. Havajska košulja i nove rifle. U 5 ujutro na Banhovu jedemo kifle. Njoj je super. Razumiješ? Dalila, da li je ovo tvoje samopouzdanje... Da li je ovo tvoje samopouzdanje i stav koji sada vidimo, da li je to zapravo, kao što se pokazalo više puta do sada, možda maska i način da prekriješ svoju slabost i zapravo kako se sada osjećaš zbog Filipa? Darko, ja ne mogu da se osjećam. Ja nemam pravo da se osjećam više. Meni je ovdje oduzeto sve od strane njega. Ja nemam pravo da lažem. Ja nemam pravo da pričam istinu. Ja nemam pravo da budem iskrena, da budem neiskrena, da se obučem, da se ne obučem, da cvilim, da ne cvilim, da se smijem, da se ne smijem, da idem u ekonomsko, da ne idem u ekonomsko, da ga zovem iz kreveta, da ga ne zovem iz kreveta, da ga molim da se okrene, da ga ne molim da se... Molim? Ma molim, ma nađite mi tu ženu, evo neka se rodi. Ako se nije rodila, rodite je, koja će da istrpi sve ovo što je on. Evo neka se rodi, rodite mi tu ženu. Rodite je i neka on kad bude imao 49, neka ona ima 20 godina i neka žive srećno do kraja. Ma pusti me da završim to. La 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 la. Čim kažeš nešto, vidim. Izvinjavam se Tomcima, ali moram. I vi hoćete da budem sa ovakvom ženom. Smanjite mi bubicu. Ona nije rekla okej. Dobro. A zbog čega se na ovaj način ponašate? Zar ne možete kao civilizovani ljudi da suočite argumenti i da razgovarate? Pa ne može kad nije civilizacije. Evo ja seljančura koja dolazi, kako kaže i šepka, sam čutala dok je on pričao. Evo on, građanin iz Crikvenice, Dramalja, sa ne znam ja koliko stanovnika, iz centra Jadrana tamo. Pusti me da pričam, jebote, mornarsko odijelo, kapica, volan u ruke, brod i čao. Sidro. Ne razumijem. Pa sidro, šta god. Evo traktor, ja s traktorom odčutam. A ti sa sidrom i ne čutiš, jebote. Ajmo, sidro i čuti. Jel ako kažeš na traktoru, Toma Vinković, onaj, razumiješ ono? I onda dobar dan, ne čuje komšija, nego la, la, la. I onda on prepozna po jeziku. Dobar dan, komšija. Samo kažeš la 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 s traktora. Razumiješ? La la la. Toma Vinković. Hvala. Izvini, Darko, ponovo. Jako lepa konstruktivna rasprava, da. Izvinjavam se Tomcima, režiji, svima koji moraju da moju bubicu tamo smanjuju, ne znam nija šta. Ali eto, znate kakve su okolnosti, valjda ste nas do sada upoznali, tako da... to je to, kao na treningu nekom da sam bila. Nema treninge sa mnom kad se laže, Darko, jacanim. Ali uglavnom dovela sam liniju do savršenstva, tako da hvala mu i na tome, bar me spremio za izlazak odavde. Ako ništa drugo, barem nešto imamo dobro u ovom našem. Evo ga opet. Evo ga opet. Znaš, kad ju branim, kad ju uzdižem, kad ju prezentiram, kad ginem ovdje za nju, onda nije la la la, onda šuti ona faca, znaš. Ona faca. Hleba malo i paštete, razumiješ? Znaš ono. La, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ja ne mogu više, majke, mi ja moguće ovo. Dobro, imali smo čas muzičkog. Možemo sad da pređemo na dramsku sekciju. Na dramsku sekciju, da. Na dramsku sekciju, dobro rekla. Na dramsku sekciju. Na dramsku sekciju. Pa dobro rekla. Na dramsku. Čekaj, to hoćeš da kažeš da si glumica i da si glumila možda u... Naravno, neka izabere šta hoće, da budem utučena, razdragana ili ovo, pošto je on komadant. Ona je glumica, ali švedski akcion. Evo, švedski akcion i to. To sam, da, sve sam. A sve sam, mogu sve da budem, sve u mogućnosti da budem sve. I niskobudžetni underground one serije. I niskobudžetni underground i sve da budem, sve mogu. Majka me rodila da budem sve. Šta si shvatila posle svog ovog vremena koje si provela sa Filipom? Da li je on ili nije jak muškarac koji ima snage da stoji pored žene poput tebe? Ja, daj, molim te, Darko. Ajde, tamo će Dalila da odgovori posle reklame. Ajde. Može tako. Ajde.